S nama je Josip Čondrić, pojačanje na vratarskoj poziciji u ekipi Zrinskog. Josipe, kakvi su dojmovi već si par dana tu u Mostaru u Zrinsku? Pozdrav svima, dojmovi su znači odlični, ekipa me odlično prihvatila, poželila mi dobrodošlicu i evo, došao sam ovdje pomoć ekipi da ostvarimo svoje ciljeve. Kako je inače došlo do transfera tvog u Zrinski? Pa kontaktirali su znači moga brata i uspostavili smo brzo znači dogovor, došao sam ovdje odmah i prvim vozilom. A koliko su biti upoznat sa aktualnim kadrom ekipe Zrinskog, poznaješ li možda neke od igrača koji danas nastupaju za Zrinski? Igrao sam u Rudešu sa Kamenarom i sa Tešijom prije u NK Zagrebu, tako da njih dvoje sam poznavao od prije, a znao sam bivše igrače, evo Golmana Brkića, njega sam znao i ovako i u kontaktu smo i dalje i on mi je dosta pomogao u mojoj odluci da dođemo u Zrinski. Koliko su upoznat sa BH Premier Ligom? Pa pratio sam znači klubove Zrinski i Široki, znači te klubove sam je pratio, sam i većinom prijatelji išli u te klubove, tako da evo, jednostavno ta dva kluba sam najviše pratio ovako, a ove ostale znam, znači Sarajevo i ostale znači ekipe, tako da evo, nadam se, liga je znači zanimljiva, malo jesu znači treni kakvi jesu, ali kako nama tako i njima i idemo ostvariti ciljeve. Za simpatizere Zrinskog da se malo kratko predstaviš, znamo da si karijeru počeo u nogometnom klubu Zagreba, prošle sezone bio si u Rusiji, ekipi Rotora. Da, krenuo sam znači seniorski u NK Zagrebu, tamo sam bio 5 godina, iza toga sam došao u Rudeš gdje je bila znači druga liga i osvojili smo tu prvu ligu, tamo sam nastavio znači branit, iz toga sam otišao u Istru, bio sam 2 godine i nakon Istre otišao sam napravio transfer u Rotor Volvograd gdje sam proveo tamo 8 mjeseci, 22 utakmice sam branio praktički odmah u klub kad sam došao i evo, to je, sad sam znači ovdje i sretan sam i zadovoljan. Ambicije sa Zrinski? Pa šta drugo, znači mogu reći, trenutno smo drugi na poziciji, imamo šansu za titulu, Zrinski to može, Zrinski je najtrofejniji klub i ne, uopće znači ne sumnjam u to i čvrsto vjerujem da ova momčad i evo, uz moju pomoć ili bilo koga ko će biti na golu, da to možemo ostvariti.